Načelnik općine Novi Grad Sarajevo Semir Efendić primio je delegaciju Republike Turske koja je boravila u višednevnoj posjeti Bosni i Hercegovini, a tokom koje su osim Sarajeva upriličene i zvanične posjete Jablanici, Doboju i Srebrenici te potpisivanje nekoliko sporazuma o saradnji općina u Bosni i Hercegovini i Turskoj. Delegaciju su činili načelnici nekoliko turskih općina, a predvodio je generalni sekretar Unije općina Turskog svijeta Fahri Solak. Ovom prilikom načelnik Efendić potpisao je protokol o saradnji dvije općine sa Hasanom Kilcom, načelnikom općine Karata iz Konje. Potpisivanju su prisustvovali i predsjedavajući općinskog vijeća Novi Grad Mirza Selim Begović i Tajib Delalić, zamjenik predsjednika Komisije za saradnju sa lokalnim zajednicama općinskog vijeća Novi Grad Sarajevo. Načelnik Efendić u uvodnom obraćanju kazao je da je delegacija iz Konje prije dva mjeseca posjetila općinu Novi Grad kada je dogovorena saradnja s jednom od općina u ovom turskom gradu. Prije dva mjeseca u općini Novi Grad boravila delegacija grada Konja. Tom prilikom dogovorena je saradnja između jedne od općina u gradu Konja, to je općina Karata i općine Novi Grad. Obzirom da grad Sarajevo i grad Konja su odavno pobratimljeni, postoje kroz dugi historijski period veze između Sarajeva i Konje, danas smo potpisali sporazum sa jednom od općina u gradu Konja. Ono što je interesantno da je to grad koji je posebno vezan sa Sarajevo, da imamo cijeli dio, jedan veliki dio tog grada koji se zove Bosna i Hercegovina. Također tamo postoji džamija Alije Izetbegović, postoji park Haris Leđić. Oni su puno pažnje posvetili Bosni i Hercegovini, naročito što je taj grad imao jednu svoju veliku ekspanziju i širenje u vrijeme ili u godinama kada je bila agresija na Sarajevo i na osnovu toga oni su na neki način htjeli izraziti svoje poštovanje i posvetiti pažnju time što su velike dijelove grada nazvali po imenu Bosna i Hercegovina. Dodao je da očekuje da će potpisivanje protokola ozvaničiti početak jedne lijepe saradnje u budućnosti između ove dvije općine. Ovaj sporazum će omogućiti da mi u budućnosti tu saradnju imamo i u formalnom smislu kao dvije lokalne zajednice. Vjerujem da će doći ubrzo i do posjete sa naše strane općini Karataj u gradu Konji. Evo, nadam se da će u okviru tog sporazuma doći do konkretnih projekata koje će u budućnosti pamtiti naše generacije, zapravo da će moći ovu našu saradnju po nečemu pamtiti. Mi ćemo se potruditi da to budu konkretni projekti u korist građana i ovdje u općini Novi Grad, ali i u općini Karataj u Konji. Hasan Kilsa, načelnik općine Karataj, u uvodnom obraćanju osvrnuo se na dobre odnose Sarajeva i Konje i generalno Bosne i Hercegovine i Republike Turske, te podsjetio kako dolaze iz grada sufijskog pjesnika Mevlane, koji je na zapadu poznat kao Rumi. Dolazimo iz Konje, grada Mevlane, prestolnice Selđuka. Sada smo upravo potpisali važan sporazum zajedno sa načelnikom opštine Novi Grad Semirom Efendićem, sporazum o bratimljenju općina. Sarajevo i Konju veže veoma jaka veza. Dolazimo iz grada Mevlane, kao što znate, 1462. godine. Ovdje je osnovana Mevlevi Hana, te još od tada između Konje i Sarajeva postoji veoma jaka veza, bratska veza. Mi smo došli da ovu vezu osnažimo, kako nas je Mevlana naučio. Pomirenje, ljubav, bratstvo, strpljenje su stvari koje su se širile u našim mjestima, a poučeni tim primjerom i mi ćemo zajedno sa našom braćom tako da djelujemo, te smo potpisali bratski sporazum. Kako postoji jaka veza između Turske i Bosne, tako danas postoji još jača veza između Konje i Novog Grada. Mi vas smatramo našom braćom, vjerujem da ćemo uspjeti uraditi mnogo lijepih projekata zajedno. Mi smo odlučili dodatno učvrstiti taj most i veze između nas. Mevlana je promovirao mir, bratstvo i ljubav, strpljenje i toleranciju. Uz Božju pomoć, snažna veza između Turske i Bosne će biti dodatno ojačana snažnim vezama između Konje i Novog Grada. Mi ovu braću smatramo svojom i uvjeren sam da ćemo sa njima u budućnosti raditi lijepe projekte, rekao je Kilca.